Smrt Smajlage Čengića jedno je od najpoznatijih dijela hrvatske književnosti. Pjesnik i hrvatski ban Ivan Mažuranić napisao ga je u kasnu jesen 1845. gotovo u jednom dahu. To je mogao zato što je temu nosio u sebi i u svijesti je brusio 5 godina, to jest od stvarne pogibije Smajlage 23. rujna 1840. Smajlaga Čengić bio je povijesna osoba, no povjesničari se ne slažu u mnogim pojedinostima u prikazivanju istinitog događaja. Prema Ferdi Šišiću, Čengić je podrijetlom iz poznate hercegovačke obitelji. U svoje vrijeme bio je prilično slavljen kao junak. Osobito se istaknuo u borbi protiv Husein Bega Gradaščevića, no Smajlaga je bio neposredni krivac za smrt čak 9 članova crnogorske vladalačke kuće. Zbog toga se vladika Petar II. Njegoš želio osvetiti. Smatrao je da će mu u tome pomoći Novica Cerović, koji je bio ogorčen što su mu Turci ubili oca, popa Milutina. I Novica je doista primio na sebe obvezu o osveti Smajlagi. Premda je znao da mu urotnici rade o glavi, proširivši vijest da se boji kupiti harač u Drobnjacima, Aga je ipak došao. Urotnicima je najprije uspio pobjeći, ali se vratio i dobio metak u zatiljak. Neki Mirko Aleksić odsječe mu glavu i odnese je vladici na Cetinje. Što se Mažuranićeva spjeva tiče, autoru nije bilo stalo prikazati Smajlagu već turskoga silnika, koji je otjelovljenje svih tirana. Agovanje, noćnik, četa, harač i kob dijelovi su epa u kojemu je peto pjevanje simbolična slika prolaznosti sile na zemlji. Ona zrači vjerom u pravdu i pobjedu dobra u životu.